Evo, prošao dan relativno brzo, lijepo smo se proveli, družili smo se, bilo je ne tako lagano, došlo nas je, nismo došli svi koji smo startali, ali većina je uspjela završiti. Bilo je dobar test za, znači, bila dobra generalna proba sljedeću godinu. Vidimo se sljedeće godine na istom mjestu.